Čestitam na 100. nastupu, nadam se da će biti još 100. I ništa, želim vam svima svu sreću na svjetskom prvenstvu i nadam se da ćemo biti samo za jedno mjesto bolje plasirani nego da prošli. Ajde vidiš. Druga objetnica koju danas obilježavamo je Domagoj 100. nastup za reprezentaciju Hrvatske. Domagoj, ja ti od srca čestitam u ime izbornika, cijelog stožera, predsjednika, igrača, svih na ovom velikom ostvarenju. Ušao si u klub malobrojnih i doista odabranih. Ti si tek 10. igrač koji je skupio 100. nastup za reprezentaciju. Želim ti još puno utakmica u nogama, želim ti puno zdravlja i u ime svih ovdje prisutnih još jednom čestitam na ovom stvarno veličanstvenom uspjehu. Domagoj, čestitam ti još jedan put. Znači, evo, dečki, Domagoj, naravno, na čelu sa kapetanom, sa Dekijem, sa Kovom, sa svima, da nabrojim, poglavi tvoji mlađi, može biti primjer svima. Drago mi je, evo, da si ušao u klub 100, ja se nadam da ćeš još puno toga dati za Hrvatsku, koji igrač, ja vjerujem u budućnosti da ćeš biti dio naše obitelji. Mi smo uvijek jedna obitelj, danas smo pokazali, kad je jako bilo teško, da damo taj gol, 20, ja mislim, jubilarni tako. Rama, dečki, još jedan hvala, Domagoj, tebi hvala. Ja vjerujem da ćemo svi ići tim putem, da ćete pratiti uzor i način na koji je Domagoj gradio svoju karijeru. I naravno, svi zajedno ovdje ima velikih igrača, a svi zajedno možemo napraviti puno toga, tako da još jednom vam hvala. Hvala svima na čestitkama, hvala ja tebi, hvala predsjedniku, hvala šefu što mi je omogućio da mi nastupim. A najviše, hvala vama suigračima, bez vas to ništa ne bi išlo. Pomažete mi da budem i svoje 33 godine iz dana i dan bolji, bolji čovjek, bolji igrač. Vama mlađima želim eto da probate me uhvatiti, da vas što više ima preko 100 nastupa. Na svima skupa želim puno zdravlja, prije svega sreće i ajmo u Katar napraviti još bolji rezultat nego što je bio prošli put. Bravo. Pogled.